Dobrodošli natrag na predavanja. Koji su to ostali pokazatelji? To su različiti matematički modeli efektivnosti sustava. O nekim od tih modela smo prikazivali njihovu kompoziciju i značenje na auditornim vježbama, ona duga 4 sata auditornih vježbi. Dakle, efektivnost sustava, svakako raspoloživost sustava po klasifikacijama vremena, raspoloživo, neraspoloživo, ovo se sjećate ove tu slike i njene odgovarajuće matematičke relacije i njenog značenja kroz operativnu raspoloživost koja ima nekakvu svoju matematičku izvedenicu. I naravno, jedan od elemenata, odnosno pokazatelja dobivenih rezultata, prikazujemo kao indeks performansi ili ključnih performansi tog sustava. Spomenut ćemo nešto o modelu iskorištenja imovine. Kada govorimo o iskorištenju, mi moramo znati da govorimo o kapacitetu. Kapacitet kante od 10 litara je 10 litara. Mi lijevajući vodu u tu kantu da bismo iskoristili kapacitet 100%, možemo naliti u tu kantu, ali ako će kanta biti u mirovanju, u strogom mirovanju, mi ćemo naliti 10 litara vode. Ako će kanta biti u pokretu, jedan dio te vode će iscuriti zbog pokreta, stvarat će se nekakva dinamika te vode i ona će se preliti preko rubova, jer 10 litara je recimo rub te kante. Mi ćemo dakle u prijenosu te vode sa kantom imati manje od 10 litara zbog gubitaka. Mi ćemo reći da smo iskoristili kapacitet 95%. Dakle, kad govorimo o kapacitetu, mi moramo znati da postoji nekakav projektirani kapacitet neke jedinice imovine. To je one za koje kažemo da se može ostvariti u radu od 100%. Mi moramo znati da u tom kapacitetu postoji nekakav optimalni kapacitet. Jer za projektirani kapacitet u 100%, u idealnim uvjetima se to može ostvariti, pa čak u laboratorijskim uvjetima već nešto malo teže. Ali u idealnim uvjetima može. Kada dovedete taj kapacitet u realne uvjete, onda nešto iz okruženja djeluje na smanjenje iskorištenja kapaciteta. I mi u stvari želimo znati što to djeluje na smanjenje iskorištenja kapaciteta i mi moramo znati razloge, odnosno uzroke zastoja korištenja. Jedan od temeljnih uzroka je kvar, odnosno nefunkcionalnost. Mi moramo znati koliko je taj kapacitet bio u nekorištenju zbog kvara. Mi moramo znati koliko je bio zbog bilo kojeg oblika čekanja, dakle zbog vremena održavanja bilo koje vrste, zbog nezahtjevnosti za procesnim radom tog kapaciteta, odnosno za uporabom tog kapaciteta u stvaranju dodatne vrijednosti. I na bazi toga se u stvari, recimo, jedan od vanjskih razloga da nema potrebe za korištenjem tog kapaciteta. Recimo, ne možemo sada koristiti bicikle još i možemo, ajde recimo, ali ipak je zimski period. Iako je toplo, pa možemo koristiti bicikle. Iako možda većina od nas ima bicikle ili motore. Motore ćemo početi koristiti negdje tamo krajem 3. mjeseca, a onda bajkeri izlaze sa svojim ljubimcima na cestu i kreće uživanje, a to je svakako tamo 5. mjesec, 6. mjesec, I tako dalje. Prema tome, mi moramo imati neke modele iskorištenja imovine i u tim modelima mi moramo znati kapacitet projektirani za elementarnu jedinicu imovine i dakako kompoziciju. Ako je elementarna jedinica imovine u nekakvom vezivnom sustavu, dakle u tehnološkoj liniji, onda moramo znati koliki je kapacitet tehnološke linije. E tu kod kapaciteta tehnološke linije moramo moći voditi računa
o tom kapacitetu. Ako imamo niz sastavnica kapaciteta neke tehnološke linije, onda moramo znati da je kapacitet tehnološke linije determiniran kapacitetom najnižeg objekta, najnižeg objekta u toj tehnološkoj liniji. Prema tome, bez obzira što imamo viškove kapaciteta, ovo je determinacija. U fizici se to zove Liebigovo pravilo. Kada bismo imali posudu omeđenu sa rebrima, onda je kapacitet posude jednak rebru najmanje visine. Dakle, ne oni koji su viši, jer bi nam voda izlazila van. Prema tome, ne samo na jediničnom nivou model iskorištenja kapaciteta, nego i u svim onim višim nivoima. I na taj način možemo naprosto pratiti što koristimo, što ne koristimo. Kada koristimo i da kakovu korist od tog korištenja imademo. Procesi pouzdanošću upravljanja imovine kreću svakako po onom lancu da moramo planirati. Dakle, moramo imati projektiranu pouzdanost, pretvoriti u planiranu pouzdanost tih kapaciteta kroz vrijeme. Naravno da ćemo stalno procjenjivati i unapređivati pouzdanost tih kapaciteta. Evo samo jedne ilustracije. Ukoliko imamo mrežu cestovnog prometnog sustava Republike Hrvatske i koliko imamo nekakove kapacitete destinacija na toj cestovnoj mreži. Dakako, kapacitete koji se vremenom mijenjaju. Imamo velike turističke migracije, recimo u ljetnom, onom srednjem dijelu godine. I imamo, recimo, imamo veliku turističku migraciju za vrijeme skijanja, odmah nakon proslave Nove godine, onaj prvi tjedan još školskih praznika. Mi dakle moramo znati da tu ogromnu masu koja se pojavljuje, želimo provesti na ograničene kapacitete. I čim imate ograničene kapacitete, ta ogromna masa se pretvara u redove čekanja, koji su isti kod nas kao što su u Americi na putu prema Floridi, recimo u ljetnim vremenima. I sada da bismo riješili problem redova čekanja, mi moramo da kako proširiti, odnosno povećati kapacitete. I na tim principima se rješava optimizacija čitavog umreženog sustava. Ako su to sve prometnice, autoceste, regionalne, pa čak i lokalne ceste, onda morate optimirati tako kapacitet da identificirate uska grla. Jer kad povećate investiciju za povećanje kapaciteta onog uskog grla, onda niste samo protočnost tog grla povećali, nego ste povećali protočnost i cijelog sustava. I zato je da kako važan ovaj srednji moment, kako unaprijediti, a to je ono kontinuum održavanja, kako unaprijediti, da kako na bazi mjere, na bazi pokazatelja i da kako kontrolirati u kojima, u tom procesu koji je repetativan, odnosno iterativan, tražiti najbolje politike ka efektivnosti korištenja jedinice imovine. Nakon što smo se zadržali većim dijelom na operativnim i taktičkim pokazateljima sa svim onim nivoima, jedan od najznačajnijih, zahvaljujući dodatku kolegice Bračun, koji su to faktori zadovoljstva, ona tri faktora? Kako se oni pojavljuju na strateškom nivou? Mi možemo raditi što god hoćemo na operativnom nivou. Kada bismo bili autonomna, izolirana linija,
onda bi naš učinak teško bilo čak usmjeravati, a kamoli povećavati ili mijenjati na bilo koji način. Ono što je važno za strategiju uravnoteženih ciljeva jest da je to naprosto jedan model međusobno povezanih faktora i njihovih odnosa, odnosno intenziteta tih odnosa, usmjerenih na ostvarenje sve obuhvatnih postignuća nekakvog sustava. Da li je to poslovni sustav, da li je to javni sustav. Radi se u stvari o translaciji misije u željene rezultate. Što su željeni strateški rezultati? Ovdje imamo za jedan povećanje. To su zadovoljni dioničari. Dioničari su zadovoljni, oni koji su uložili kapital, da imaju povrat na investirano. Jer ukoliko ima povrat na investirano, i to usporedbeno bolji povrat, usporedbeno sa nekim oblicima druge vrste angažiranja kapitala. Ponovit ću ilustraciju, ako uložite 1000 jedinica na oročeni račun u banci, dobit ćete na tih 1000 prinos od 6, 5, negdje i manje. Čak i 3%. Ukoliko to uložite u gospodarsko-proizvodni sustav, onda možete dobiti 8, 12, 15, 18, pa čak i više od 18% povratno investirano. Naravno da ćete biti zadovoljni, jer svaki ilustrirani povrat je veći nego da smo u nekakav konzervativni oblik ulaganja ili oročavanja svog kapitala. I na tom principu funkcionira kapitalizam. Dakle, na prvom mjestu zadovoljni dioničari. Naravno da oni ne mogu biti zadovoljni ukoliko nemamo, ovdje piše, oduševljene korisnike. Zadovoljne korisnike. Jer čitav sustav pružanja usluga ili proizvodnje proizvoda je u tome da korisnici tim uslugama ili tim proizvodima budu zadovoljni. Jer to zadovoljstvo će stvoriti nešto što nazivamo lojalnost. Ne samo ona nagrada za lojalnost, kao dobit ćeš, ne znam, nakon toliko i toliko bodova, nekakvu nagradicu za lojalnost. Što god to moglo ovoga časa značiti. Ta lojalnost će u stvari stvarati nove akcije potražnje za proizvodima i uslugama. I na taj način, kao circulus viciosus, progresivna petlja, povećavati i ubrzavati volumene realizacije proizvoda ili usluga. I to su zadovoljni dioničari. Naravno da se jedno i drugo može ostvariti kroz efikasne procese. E, tu smo mi. Gospodarenje imovinom. Znači gospodarenje resursima koje konzumira svaki, odnosno svi međusobno povezani procesi. Dakle, efikasni procesi ne mogu biti efikasni ukoliko nemamo sve preduvjete uspješnosti gospodarenja imovinom. U čitavom životnom ciklusu, od ideje, nabavke, instalacije, korištenja i dakako posebno onaj dio održavanja, da bi ukupno korištenje ili vijek korištenja, dakako po svim uvjetima kvalitete procesa, produžili na najdulji mogući način. I svakako motivirani i obučeni uposlenici. Motivirani i obučeni. Na svu sreću, roboti još nisu ovladali sveukupnošću gospodarenja, pa niti gospodarenja imovinom. Bez obzira na nekakve procjene singularnosti koja bi mogla nastati 2050. godina ili plus minus
5, da li je to 2046. ili 55. sasvim svejedno. Kada bi se potencijali robota i inteligencije u području umjetne inteligencije i potencijali čovjeka, da kako, dakle, nama urođene inteligencije mogli izjednačiti. Iako to nije daleko. No, moraju biti motivirani i obučeni uposlenici, odnosno zadovoljni poslanici. E, pa ako tu misiju možemo pretvoriti u strateške rezultate, onda možemo da kako govoriti, a kako ćemo to mjeriti? Misija, što je misija? Misija tehničkog veleučilišta je pružanje usluga stručnog i specijalističkog studija u područjima elektrotehnike, informatike, računarstva, graditeljstva i strojarstva, odnosno mehatronike. To je misija. A mi tu misiju trebamo pretvoriti u zadovoljstvo. I mi to moramo moći, kao što smo rekli, mjeriti. Kakova je struktura tog modela uravnoteženih ciljeva ili mnogo puta ćete čuti balance scorecard, balansirane kartice postignuća, odnosno kartica ili prikaz balansiranih postignuća. Što znači balansiranih? Ako imamo sve ove domene, dakle ujednačenih, ukoliko oni nisu ujednačeni, onda ćemo imati opću sliku koja nam neće staviti onaj semaforski izgled na zeleno. Možemo biti zadovoljni. Ta se na najvišem nivou strategije ostvaruje kroz financijske poglede. Kroz financijske poglede. Naravno da su financijski pogledi, to su prihodi i rashodi, to su povrati na investirani kapital i mnogi drugi o kojima je kolegica Sanja držala svoje predavanje. Oni moraju biti vezani za korisničke poglede. Dakle, za koga? Onoga ko koristi proizvode ili usluge. Oni moraju biti povezani za procese koji proizvode proizvod, odnosno dodatnu vrijednost proizvoda u nekakvoj lancu ili mreži proizvodnje ili da kako dodatnu vrijednost usluga u lancu ili mreži pružanja tih usluga. I ne samo procesni pogled, nego sa njima i sa jedne i sa druge strane povezan pogled na razvoj i rast. Vidjet ćemo kasnije što on sve obuhvaća na tom dijelu. Kad govorimo o strategiji, mi govorimo u suštini o nekakvoj toj mapi strategije. Pogledat ćemo od čega se ti nivoji sastoje. Na ovom financijskom nivou, oni su, kao što smo maločas vidjeli, međusobno odnosni ili povezani. Povećaj vrijednost za dioničara. Zašto? Jer smo tamo u tranziciji rekli zadovoljni dioničari. Povećaj vrijednost za dioničara. Bez obzira ko je dioničar, udjelnik. U državi to je dakako ostvarenje zadovoljstva. Ne možemo u državi govoriti o profitu. Ili u javnim sustavima. Profit bolničkog javnog sustava. Profit obrazovnog sustava. Mi možemo govoriti o koristima i mjerenje koristi, ali ne možemo gledati kroz financijsku vrijednost u ostvarenju profita. Dakle, rast prihoda ili kroz takozvani organski rast, izgradi recimo podružnicu, izgradi novu tvornicu. U ekonomskoj teoriji, odnosno u ekonomiji, to se govori o organskom rastu. Nemojte mi odmah reći, a što je anorganski rast? Međutim, povećaj vrijednost korisniku. Povećaj vrijednost korisniku. Jer jedino tada organski rast ima smisla. Naravno, na taj povrat uloženog ili povrat vrijednosti zadovoljničara utječe i produktivnost. Hops, kako sad? Pa naravno, produktivnost koja kaže na ovoj procesnoj ili poslovnoj infrastrukturi povećanje produktivnosti, znači povećanje broja proizvoda ili volumena proizvoda, volumena usluga i pripadajućih vrijednosti koje se realiziraju na tržišno sposobnoj potražnji. Dakle, naravno da će ta
produktivnost biti naprosto poboljšanje strukture troškova, odnosno povećati iskorištenje imovine. Pa upravo smo to bili, povećati iskorištenje imovine. Moramo ući u područje korisnika. Korisnik mora ostvariti, ili prema korisniku se mora ostvariti izvrsnost izvedbe pružanja usluga, pa čak i proizvodnje i prodaje proizvoda za korisnika. Mora biti ostvaren osobni pristup, individualizacija, nema više masovne proizvodnje. I dakako da se mora ostvarivati, tako kažemo, vodstvo u pružanju proizvoda, odnosno prodaje proizvoda i prodaje usluga. Dakle, kroz onaj leadership, kroz vodstvo, korisnik mora znati da je naprosto u poziciji da korespondira sa općom kulturom i osobljem iz opće kulture nekakove korporacije. Ilustracija kaže, izgradi nekakve procese inovacijom u internim procesima. Povećaj vrijednost usluga i produkata prema korisniku koristeći takozvanu CRM procesnu filozofiju. Upravljanje odnosima s kupcima. Ulazimo u tehnologije i procese. Jednako tako prema dobavljačima, upravljanje odnosima sa dobavljačima. Upravljanje čitavim opskrbnim lancem, u jednom dijelu tog opskrbnog lanca se nalaze i materijali za održavanje, rezervni dijelovi za održavanje. Nadalje, poboljšaj logistiku u operativnim procesima. Logistika kao sustav procesa i međusobnih interakcija tih procesa u cilju ostvarenja nekakove misije. Poboljšaj odnose s regulatornim okruženjem i dakako zaštitom okoliša. Ne možeš raditi što god hoćeš. Često puta možemo gledati akcijske filmove u kojima nekakva tvornica ostvaruje kemijska zagađenja kroz kemijske otrove koje deponira bez znanja stanovništva u nekakva podzemna spremišta. Naravno da uz dugoročnoj održivosti razvoja čovjeka, ali i majčice zemlje, postoje itekako sada važne konvencije, zakoni i propisi i tehnologije o kojima se prati utjecaj na to okruženje. I to su procesi koje moramo itekako respektirati. Moramo znati zašto je došlo do negativne emisije u okoliš. Bez obzira da li je to posljedica da je čovjek umro zbog amonijaka negdje u Karlovcu ili je to posljedica povećanja zahtjeva za intervencijom, za zdravstvenom intervencijom zbog pogoršanja dišnih puteva, recimo u Sisku za vrijeme magle, visokih pritisaka i emisije iz druge republike. I jedna važna domena, a to je učenje i rast. Često puta čujemo ekonomija utemeljena na znanju, društvo utemeljeno na znanju, poslovni sustav utemeljen na znanju. Ako se sjetimo onih eksternih i internih faktora kod mjerenja pokazatelja, ekonomskih, tehničkih, organizacijskih, jedan od vanjskih faktora je bilo praktički i znanje. To je onaj znanje koje nam dolazi iz okruženja koje se zove eksplicitno znanje. I ono drugo znanje koje nosimo u svojim glavama koje se zove implicitno ili tacitno znanje. I naravno, znanje iz učenja o našim korisnicima, o našim procesima koji stvaraju proizvod ili uslugu korisnicima. Znanje o ostvarivanju doprinosa na rast prihoda, znanje o ostvarivanju doprinosa u produktivnosti, znanje o tehnologijama i dakako korporacijska kultura. Kada imamo takvu jednu mapu strategije koja se sa različitim danas softverskim alatima može vrlo jednostavno oblikovati, onda možemo reći, aha, sad onda za takvu mapu možemo ostvariti i nekakvu generičku strukturu koja se baš pojavljuje u tim
domenama, odnosno u tim nivoima. Kako se radi o prilično složenoj mapi, pokušat ću ju objasniti, iako nije baš dobra vidljivost. Ako ju povećam, neću ništa dobiti na tome. Dakle, mi na financijskom nivou moramo ostvariti interakcije koje imaju ona tri zadovoljstva. Korisnika, dioničara, zaposlenika i onaj četvrti dio koji smo spomenuli. Naravno, u korisničkoj perspektivi duž čitavog životnog lanca sa svim faktorima i međusobnim interakcijama u pružanju usluga korisnika. I zato moramo upotrijebiti te tehnologije koje omogućuju i te strategije koje omogućuju pružanje usluga korisnika. I tako su i nastali takozvani customer relationship management, odnosno upravljanje odnosima s kupcima ili s dobavljačima, ili student relationship management sa studentima. Na prvih 1000 sveučilišta ili univerziteta u svijetu gotovo 2/3 koristi tehnologiju upravljanja odnosima sa studentima. Nažalost, u Hrvatskoj, koliko ja znam, niti jedno sveučilište, niti jedna ustanova na bilo kojem sveučilištu, pa niti naravno veleučilištu. Tu su nam procesi i tu su modeli učenja. Na takvu jednu generičku strukturu, praktički našu misiju, odnosno viziju, unosimo i na bazi takove unešene strukture dobivamo modele strateških postignuća. Što je, dakle, polazna struktura u ovoj iteraciji međuzavisnosti? Financijske perspektive, perspektive klijenata, odnosno korisnika, internih procesa i učenja i rasta. U te 4 poveznice svih sa svima se ostvaruje nešto što se zove uravnotežena kartica postignuća, balance scorecard. Čitavu tu znanost su praktički ustanovili i etablirali Kaplan i Norton, ali to ne moramo znati, negdje krajem 90. godina i čitava jedna takova filozofija strateških postignuća je danas dovela do toga da je praktički oblikovanje ovakovih perspektiva i njihova provedba vrlo, vrlo jednostavna. Pri tome imajući na umu da se svaki i svi naši pokazatelji, ključni pokazatelji, ali oni koji to u nekom času nisu, ali bi u nekakvom budućem času mogli postići, ugrađuju u osnove takove strateške kartice, takovog strateškog modela i oni su ti koji su osnova za izračunavanje svih ovih koristi, odnosno pojavnosti koje su, se tu moraju moći. Pogledajmo perspektive kupca. Kad govorimo o perspektivama kupca, onda ovdje imamo jedan prikaz koji je napravljen u Petrijevim mrežama, Petrinets. Ima li netko tko je od vas čuo za Petrijeve mreže? Možda. Petrijeve mreže. Evo, i kolega je čuo. Dakle, u jednom softverskom alatu koji omogućuje da modelirate procese, odnosno objekte i njihove međusobne veze, a to znači modele, koji se mogu kvantificirati i matematički opisati. Matematički opisati. I ovdje je ovakav jedan matematički model naprosto perspektive kupca. Sljedeći matematički model je matematički model iz perspektive procesa, gdje prikazujemo proces sa svim resursima, međusobnoj povezanošću resursa i slijedom izvršenja tih procesa, koji se mogu kvantificirati i matematički opisati. I ovdje nam je jedna ilustracija takove strukture, takovog modela
koji interaktira, kao što vidite, sa ovom funkcijom ovdje, sa modelom i perspektivom kupca. Sljedeći model je financijska perspektiva. Ovdje ćemo ga prikazati na nešto malo višem nivou. Pogledajte, obratite pažnju na ovu poveznicu, na ovu relaciju. To je relacija koja je prenešena, vidite, iz modela procesa. Ali ne samo modela procesa, nego i modela nasljeđivanja iz modela perspektive kupaca. Dakle, funkcionalni oblik povezivanja svih tih, da bismo došli do financijske perspektive u kojoj će se ostvariti zadovoljstvo dioničara, odnosno vlasnika. Da, kako da model govori o elementima i kroz opis tih elemenata interakcija, što on znači, što on povećava, što on smanjuje. Dakle, može se kvantificirati i može se matematički izračunati. I na kraju govorimo o ostalim perspektivama. Značajna je ova perspektiva učenja i rasta. Da bismo mogli učiti, moramo moći spoznati. Moramo moći spoznati svoj interni prostor, svoju internu domenu. Učiti o procesima, o tehnološkim linijama, procesnim linijama, proizvodnim linijama. Učiti o održavanju, učiti o kvarovima. Imati sve ove pokazatelje koje možemo prikazati višedimenzionalno. Višedimenzionalno. Što to znači? Svakako po vremenu. Svakako po domeni. Svakako po nivou. I mnogostrukim drugim dimenzijama koje nisu ograničene. Mi govorimo o multidimenzionalnom prikazu nekakvog fenomena. Generirana, ona generička, odnosno, pardon, sintetička slika toga se ostvaruje kroz pokazatelje financijske perspektive. Kako bi rekli u Dalmaciji, ako nema šoldi, onda nema ničega. Šoldi. U Istri se često puta moglo pročitati uz cestu, šoldi su uvijek u modi. Naravno, istrijanski. Šoldi su na viku u modi ili tako nešto slično. Prema tome, ne samo da moramo učiti o fenomenu koji se elaborira. Dakle, na bazi ovog fenomena gdje imamo različite dimenzije pojavnosti fenomena. Zašto je to važno? To je važno zato što imamo taj fenomen i mi ga moramo moći gledati iz različitih dimenzija. Mi moramo vidjeti onu drugu stranu mjeseca. Ako je ovo, recimo, jedan okoskopski, da tako kažem, prikaz. Mi moramo sa svih strana opisati, spoznati taj fenomen na bazi rezultata mjerenja. Kada spoznamo taj fenomen, to znači da smo učili. Učili, naučili smo. Mi možemo eksperimentirati sa tim fenomenom. Mi smo naučili. Zato što jesmo naučili, što smo ga spoznali, mi možemo dakako upravljati i upravljanjem ostvarivati rast i razvoj. Može li neko objasniti razliku između rasta i razvoja?
što bi bio rast, a što bi bio razvoj. Znadete li možda ili ste čuli? Izvolite. Razvoj bi bio možda, znači, razvitak nečega što nije prije bilo, znači nešto novo, a rast, znači, rast već nečega što postoji. Bitna je razlika, naravno. I nama može rasti ukupan prihod, ali ne možemo se razvijati. Recimo, ne razvijamo se. Organski razvoj. Pokazali smo tamo organski razvoj. Dakle, nekakav, rekli bismo, primjeren razvoj nekakvog poslovnog sustava, nekakvog javnog sustava. Ali ukoliko ne bi bilo razvoja, kao i razvoj čovjeka, onda bi taj rast praktički u nekom času krenuo ka svom smanjenju. Naravno da je bitno imati i rast, a rast se ostvaruje u kraćim vremenima, u kraćim rokovima. Ali je jednako tako bitno ostvarivati razvoj. I ono što nam praktički sve strategije koje možemo modelirati ukazuju, pinpointaju, a to je ukazivanje učenja i rasta. I na taj način se približavamo nečemu što se zove dakako gospodarstvo utemeljeno na znanju ili se zove gospodarstvo utemeljeno, društvo utemeljeno na znanju. Kad govorimo o strategiji uravnoteženih ciljeva, ja ću samo pokušati sada proći kroz PowerPoint prezentacije profesora Fajta, dakle, intelektualno vlasništvo je profesora Fajta od prije 3 godine i ne sporim to intelektualno vlasništvo, u kojemu je on pokazao da li imamo dobro i na dobre, u kojemu je on pokazao o čemu se u tom poslu u stvari radi. Evo Kaplan i Norton, knjiga The Balance Scorecard, postala je poslovna biblija mnogih uspješnih kompanija svijeta. Nakon toga je još nekoliko knjiga, ja ih imam sve u svom privatnom portfelju. Dakle, zaista sam se ne samo posvetio tim knjigama, nego i posvetio cjelovitom razumijevanju. Čak sam napisao nekakove znanstvene radove koji su objavljeni kao kartica strateških postignuća u upravljanju gradom, primjerice, kao nekim sustavom. Ključne postavke da samo financijski pokazatelji nisu dovoljni. Uravnoteženje kroz financije, odnose kupca, interne procese, učenje i razvoj. U život i mobiliziraju sve izvore za njeno ostvarivanje. Vidite, možda samo još jedna važna napomena. Kada smo tamo pošli od strateške mape, onda smo praktički pošli od razumijevanja područja unutar kojih je potrebno oblikovati strategiju. Ja bih ovako rekao. Svatko od nas relativno lako može oblikovati strategiju. Međutim, nije cilj oblikovati nekakvu strategiju, bilo koju. Slabu, smiješnu, fenomenalnu. To je nužno, ali ne i dovoljno. Nego tu strategiju treba komunicirati. Po svim nivoima i sa svima. Tu strategiju trebaju razumjeti svi nivoji, svi zaposlenici. I u toj strategiji je potrebno praktički oblikovati individualnu strategiju. Individualno. Što ću ja raditi u sljedećih nekoliko godina? Što ću ja raditi? Kakav će biti moj rast i razvoj ako sam zaposlenik neke korporacije A, B, C ili bilo koje druge korporacije? I naravno komunikacijom, dakle razumijevanjem, spoznajom i razumijevanjem ukupnosti i uloge osobe u toj ukupnosti se stvara preduvjet i za ostvarenje takove strategije. Ako smo tamo imali oblikovanje i komunikaciju,
onda moramo imati ono praćenje, dakle kontrolu izvršenja i na bazi tih strateških pokazatelja naprosto imati rane signale, upozorenje, što nam u tome nije dobro. Da li nam je pala kvaliteta usluge ili proizvoda? Zato što imamo smanjenje pokazatelja u području odnosa s kupcima. Da li nam je pala kvaliteta procesa? Zbog toga što smo dakako kroz slabije procese, slabiju kvalitetu procesa, počeli praktički dobivati više reklamacija ili imamo slabiju kvalitetu proizvoda? Da li nam je ukupna funkcionalnost pala zbog toga što nam ljudi ne spoznavaju i ne uče na greškama i ne samo na greškama? Ili nekakav bilo koji kauzalni odnos u takvom jednom modelu? I na taj način se ostvaruje i ta povratna veza, odnosno taj feedback u toj strategiji, u modelu strategije uravnoteženih postignuća. Naravno da se kroz to transformira vizija u mjerljive poslovne ciljeve i dakako ključne poslovne domene, odnosno ključna područja u kojemu se vrijednost može ostvariti, dakle, sa svim uključenim stranama, promatrano kratkoročno i dugoročno. I naravno, identifikacija uključenih strana, dionika, konstituenata, predstavlja prvi korak. Tko su oni? Zašto su tu? Koje su njihove potrebe i želje, doprinosi, rizici i drugo? Odmah ću spomenuti da je ova prezentacija sastavni dio sadržaja u našem sustavu Moodle-a. Tu je nekoliko prikaza tko, što i kako, kada treba činiti. I posebno je važan utjecaj kontinuiranog mjerenja temeljem kojeg možemo ostvarivati bilo koje oblike promjena smjera ostvarenja strateških ciljeva. Naravno, uskladiti stvarne veličine sa planiranim i, ako je potrebno, mijenjati strategiju. Strategija je toliko dugo dobra dok se ne oblikuje bolja. Pa i model bilo koje vrste je toliko dugo dobar dok se ne oblikuje bolji. I naravno da je to kontinuirani proces. Jer učenje i rast će ostvarivati i dioničari, jer će učiti o sustavu koje daje dobre i može dati još bolje prinose na investirano. I dakako klijenti, odnosno kupci ili bilo koji dionici u svim procesima koji se tu pojavljuju. Ono što je važno, vođenje promjena kroz vodstvo na najvišem nivou uz mobilizaciju procese i sustave više strateške upravljačke strukture. To mora biti kontinuirani proces koji povezuje proračun i strategiju. To je posebno važno danas u tome što mnoge uprave u svijetu, a imamo i rane ptice, early birds, kod nas u Hrvatskoj, u području, dakle, nacionalne, regionalne, lokalne uprave i samouprave, primjenjuju i filozofiju takovih modela strateških postignuća i tehnologiju i povezuju tu strategiju sa proračunom. To je važno u onim dijelovima u kojima se ne ostvaruje profit, nego se ostvaruje proračun temeljem kojeg se mogu ostvariti određene koristi i mjeri se kroz koristi. Tu mora biti zapis svih pojavnosti mjerenja i rezultata mjerenja i informacijska tehnologija. Bez informacijske tehnologije taj model ne funkcionira ili ne bi mogao funkcionirati. Šta je važno? U definiranju strateška osviještenost, važni su i osobni ciljevi i dakako sustav nagrađivanja, jer smo tamo vidjeli motivaciju. Uskladiti
organizacijsku strukturu sa strategijom, gdje nam se rigidne organizacijske hijerarhijske strukture pretvaraju u matrične organizacije, gdje nam se matrične organizacije transformiraju u projektne organizacije. I danas već imamo supremaciju projektnih oblika organizacija poslovnih sustava, jer je sve krenulo praktički izvan granica nekakvog realnog poslovnog sustava. Sve je krenulo. Čitava ekonomija se je transformirala u nekakve nove oblike. I sve se to, kao što smo i rekli, mora pretvoriti u vrlo precizne ciljeve na ukupnom, ali na individualnom osobnom nivou. Provedba ovisi, dakako, o organizacijskoj kulturi, poslovnom sustavu, procesima. Ovdje je nekoliko ilustracija za kreiranje takove strategije. To su, dakako, uravnoteženi ciljevi kao instrument, odnosno metodologija za transformiranje u pokazatelje provedbe za kojih je potrebno ukazati. Ovo je model koji smo prikazali. Ilustracija tog modela kroz različite domene koje smo objasnili. Nadalje, profesor Veit fokusira na, vidite, uzročno-posljedične veze. Dakle, pretvaranje svih elemenata jedne takove matrice strategije u matematičke oblike, u funkcionalne oblike kroz relacije, u funkcionalne oblike koji se mogu matematički rješavati. Matematički rješavati. Čak i u slučajevima u kojima ne možemo ugraditi matematičke modele, onda se prilazi stohastici, odnosno simulacijskih modela. Jedan od takvih simulacijskih modela je Monte Carlo simulacija o kojemu ćemo govoriti. E sad ovdje se, vidite, ilustrira koja je to financijska metrika za rast prihoda, prodaja, novi proizvodi, novi kupci i tržišta, marketinški, proširenje marketinških kanala, takozvani marketing mix, broj promjena cjenovne strategije. Kroz upravljanje troškovima, prihod po zaposlenom, smanjenje jedinične cijene, postotak korištenja poslovnih procesa sa nižom cijenom, recimo, nekad je to bio elektronička razmjena podataka, danas su to web servisi, troškovi i upravljanje troškovima kroz takozvanu ABC metodu upravljanja troškovima. O što nam govori ta metoda? U nekakvoj grupi troškova A, koja je tu negdje najmanja, recimo da je između 5 i 15%, dakle 10 plus minus 5%, nam se nalazi gotovo 80% vrijednosne supstance poslovnog sustava. U grupi B, koja čini, recimo, negdje otprilike 60% tih supstanci, nam se nalazi 10% vrijednosti. I postoje ona grupa C u kojoj je mnoštvo supstanci, potrošnih materijala, toalet papira, ilustracije radi, u kojoj se nalazi najmanji dio vrijednosti. Naravno da trebamo pristupiti upravljanju troškovima u ovoj prvoj grupi A, respektirajući za troške grupe B. Kad govorimo o ABC metodi troškova, onda moramo znati da za A metodu moramo imati kontinuirano upravljanje prema kontinuiranom izračunavanju optimuma za jedinicu vremena, koje je dakako promjenjiva pojava. Kad govorimo o skupini B, onda je to nešto što se može u planovima nabave napraviti kao jednokratna i višekratna nabava. Dakle, ukupan volumen se dijeli u nekoliko podvolumena. Pa prvi kvartal toliko, drugi kvartal toliko, treći kvartal toliko. I ona kategorija C, kupi odjedanput ako možeš ili kupi po potrebi ako treba, ukoliko u toj kategoriji nije neki od kardinalnih faktora u kojemu mala cijena, recimo cijena nekakvog osigurača, je toliko mala da se plaća u desetak kuna, ali u nekom času zbog takvog malog osigurača nam može stati cijela proizvodna linija. Međutim, u tom času se prepoznava da je on kritičan i seli se, iako je mala vrijednost, u onu grupu A. Upravljanje, naravno, sredstvima.
kroz povećanje obrta, cikluse obrta, povrat od sredstava, produktivnost kroz efikasnost i tako dalje. Kod metrike kupaca temeljna je tržišni udio i zadržavanje kupca. Dakle, kroz lojalnost. Tržišni udio mi želimo povećavati ili barem zadržati udio na tržištu. Tu su različite ofenzivne, defanzivne i drugačije, ili da tako kažem, svekolike strateške metode o koje nisu predmet našeg proučavanja pod ovim kolegijom. Ali važno je znati da je ta metrika i da kako kroz lojalnost, odnosno zadržavanje kupaca, pridobivanje novih, zadovoljstvo na prvom mjestu i postojećih, jer ukoliko postojeći kupac nije zadovoljan, on će otići. Cijena zadovoljstva, dakle opet lojalnosti, je neusporedivo manja nego cijena privlačenja novog kupca. I to je zakonitost. Prema tome, treba činiti sve da bismo zadržali postojeće kupce. Zadržati ih možemo samo kvalitetom i ostalim prihvatljivim uvjetima. Dakle, on zadovoljstvo kupaca. A dakako, privlačiti, nastaviti privlačiti nove temeljem zadovoljstva, dakle, kao nekakav nuz efekt svega toga. Tu je svakako profitabilnost kupaca, jer ukoliko želimo ostvariti profit na najvišem strateškom nivou, mi moramo moći ostvarivati profit od kupaca. Mi moramo znati što su nam to profitabilni kupci i moramo znati što su to oni koji nisu profitabilni i što činiti da od neprofitabilnih stvorimo profitabilne kupce. Tu su funkcionalnost, kvaliteta i cijena kao metrika, svakako vrijeme i raspoloživost i proizvoda i usluge. Posebno nas interesira metrika naših internih procesa. To su naši proizvodni procesi. To su naše tehnološke linije, proizvodne linije, poslovne linije itd. itd. Od prepoznavanja i stvaranja, tržišta, dizajn, izrada i funkcioniranje, isporuka i pružanje usluga. I svakako metrika učenja i rasta od sposobnosti zaposlenih primijenjene informacijske tehnologije i motivacije, posebno u informacijskim tehnologijama prepoznajemo u ovoj domeni značenje sustava za upravljanje znanjem ili bazama znanja. Knowledge management system, dakle upravljanje znanjem. I dakako, faza uvođenja u onom životnom ciklusu u kojemu joj važno prepoznati kroz plan i kroz aktivnosti kako dovesti tu strategiju do individualne osobe u tom poslovnom sustavu. Ovdje se prikazuju i potrebe za kontinuiranjem, unapređenjem i korištenjem stečenog znanja i dakako šta je to prihvaćanje na svim, koje su to barijere koje se pojavljuju u implementaciji strategije. Ako bismo išli bottom up ili sa dna prema gore, onda tu strategiju nikada ne bismo mogli ostvariti. Čitave transformacije, dostupnost podataka. Ukoliko nemamo mjerenja, ukoliko nema dostupnosti podataka, onda strategija, koliko god ju mi dobro zamislili, je teško ostvariva, odnosno teško ju je egzaktno mjeriti, odnosno definirati i naravno još teže provoditi zbog neraspoloživih podataka. Komunikacija sa svim zaposlenicima, usklađenost sa pojedinačnim, dakle osobnim potrebama, sustav motivacije nagrađivanja, trening osoblja kao jedan od bitnih elemenata, sigurnost podataka, odnosno pouzdanost oslanjanja na takve podatke, jer kada bismo imali indikacije podataka na koji su nepouzdani, onda bi rezultat akcije bilo nepouzdana, dakle ne bi rezultirala sa onim što očekujemo. Svakako brzo vođenje, svakako analiza sa različitim tehnikama. Jedna od bitnih tehnika je dakako analiza trenda. Kada smo govorili o pokazateljima, mi moramo te pokazatelje smjestiti na vrijeme. I kao kad bismo mjerili svaki dan u 365 dana i prestupne godine u 366. danu svoju temperaturu i zapisivali prvi dan temperatura toliko, drugi dan, zadnji dan temperatura. Kada bismo to prikazali kroz vrijeme, mi bismo vidjeli
jedan oblik krivulje u kojemu bi vrijednosti oscilirale oko 36,5, recimo. Ali bi bilo i dana u kojima je niža temperatura iz nekog razloga. To može biti i kvaliteta mjernog instrumenta, ako je digitalni toplomjer, ako je onaj toplomjer na bazi žive, ali to može biti nekakva druga posljedica, podhlađivanja, primjerice, neke vrste. Naravno da bismo vidjeli i temperature koje se približavaju 40 ili čak prelaze 40, ne daj Bože, u nekakvim bolesnim vremenskim jedinicama. Ali svakako je važno prepoznati kretanje kroz vrijeme. Na isti način mi moramo svaki od onih pokazatelja pojedinačno prepoznavati u kretanju kroz vrijeme. Međutim, što nam znači to samo jedan pokazatelj u kretanju prema vremenu? Sa čime ćemo usporediti? I taj benchmarking, uspoređivanje rezultata sa drugim nekakovim referentnim rezultatima, će nam pokazati relativno značenje svakog takvog indeksa, svake takove performanse, svakog takvog pokazatelja, pa i strateške kartice postignuća. Pri tome moramo imati na umu da jedan sustav, poslovni ili javni sustav, ne može u cjelovitosti, u punoj transparenciji uspoređivati sve elemente modela strategije i matematičkog i podatkovnog modela, jer to druga strana ne prikazuje. Ali će onda uspoređivati one vršne rezultate koji se na otvorenim tržištima, u tržišnoj konkurenciji, prijavljuju u poslovnim rezultatima koji se objavljuju na burzama, poslovnim namjerama koje se objavljuju na burzama, dakle burzovnim podacima i burzovnim indikatorima koji se iz rezultantnih vrijednosti mogu prepoznati adekvatnosti, odnosno rezultati, mjerljivi rezultati odgovarajućih strategija. Naravno je važna analiza odstupanja u bilo kom obliku. Ovdje se dakako prikazuju još nekakovi rezultati i još nekakove elaboracije. Što je sada važno spomenuti je sljedeće. A taj sadržaj koji ću ovdje probati reproducirati na ploči je reproduciran, odnosno prikazan u Word dokumentu unutar kolegija gospodarenja imovinom. Mislim da je to točka 4 gdje govorimo o pokazateljima. Vidite. Ukoliko imamo jedan BSC model, nazvat ću BSC, poslovna strategija jedne korporacije sa svim elementima o kojima smo ovdje govorili. Dakle, ovdje se oblikuje poslovna strategija ili model poslovnih uravnoteženih ciljeva za održavanje i naravno da te dvije strategije, ta dva modela su međusobno integrirana, međusobno komuniciraju. Ovdje ćemo imati troškove održavanja, ali ćemo imati i koristi koje se kroz održavanje ili neodržavanje u čitavoj strukturi gospodarenja imovine pojavljuju. Tu se pojavljuju i druge poslovne strategije. I čitav ovaj sustav je omeđen u jednom poslovnom ili javnom sustavu. Poslovni ili javni sustav. Mi dakako na neki način radimo module, strateške module u pojedinim domenama.
Nas zanima ova strategija održavanja. Međutim, u današnjem svijetu je normalno da se uspostavljaju nekakovi poslovni odnosi na bazi virtualnih korporacija. Virtualnih korporacija. Virtualne korporacije se ostvaruje na resursima realnih koji imaju svoje realne procese i pripremu proizvodnje i proizvodnju i pakiranje i otpremu i tako dalje. Međutim, virtualne korporacije su rezultantni skup podskupova tvrtke 1 podskupa 2 tvrtke 2 i tako dalje. Što to znači? Iz skupa procesa ove tvrtke uzet ću samo podskup tih procesa jer su izvrsni. I tehnologije koje danas primjenjujemo, tehnologije elektroničkog poslovanja, nam to praktički omogućuju da preko registara procesa tvrtki možemo izabrati one procese koji su izvrsni u nekom času i koji čekaju na rad, čekaju na korištenje. I na taj način iz realnih korporacija kroz kontekst ostvarujemo jednu ili više virtualnih korporacija. Jednu ili više virtualnih korporacija. Kako imamo procese, mi moramo znati da se ovdje nalazi i nekakav business scorecard realne korporacije. I mi moramo moći ostvariti, jer ako realna korporacija svoje procese daje na korištenje ili koristi kao dio stvaranja dodatne vrijednosti proizvoda i usluga sa nekim drugim podprocesima druge realne korporacije, kao kooperiraju. I to traje odgovarajuće omeđeno vrijeme, dakle temporalno, ne stalno. Onda dakako u tom kontekstu, to je zahtjev za nekakvim novim proizvodom, zahtjev za nekakvim novim uslugom, tržišna potražnja nekog oblika, se pojavljuje i potreba za virtualnim balance scorecardom. Što znači, ne da se komuniciraju strateške kartice postignuća jednog realnog sustava, jednog poslovnog sustava ili nekakove kompozitne, dakle sastavljene strateške kartice na nižim nivoima, nego i ti niži nivoji praktički u nekom času u svom podskupu procesa na koji se ulaze, ulaze u virtualni balance scorecard. I to se zapisuje. Jer se na bazi toga vraćanjem u nekako realno stanje
ostvaruju realni profiti, realni povrati na uloženo. Jer svi oblici virtualizacije u računalnim sustavima, virtualizacije, moramo imati nekakav realni resurs, nekakav realni data centar. Bio to mali, srednji ili ogromni, kao što je to Amazonov, kao što je to Googleov, kao što je to Microsoftov, kao ko zna koji data centar ili mnogi drugi data centri na kojima se ostvaruje virtualizacija. Moraju biti realni resursi. I tu je važno, dakle, spoznati da i te rezultatni skup sa svim svojim ključnim pokazateljima koji proizlaze iz interakcije podskupova, procesa, je moguće prikazati kroz rezultantnu karticu strateških postignuća. Pa da kako i našu karticu postignuća u održavanju imovine. Jer mi ćemo moći i morati zbog naprosto pritiska na izvrsnost vrijeme pouzdanosti i kondicije tih procesa maksimizirati. I na taj način, svim znanjem, svim racionalizacijama, dovesti do izvrsnosti koja nije jednom postignuta trajna, nego je u kontinuiranom povećanju. I to je jedan novum, to je jedna nova pojava, jedan novi fenomen i u gospodarenju imovinom, jer ne gospodarimo više jedino i samo sa vlastitom realnom imovinom, u vlastitim realnim procesima, nego moramo gospodariti i virtualnom imovinom u temporalnim procesima virtualne korporacije kao preduvjetom za postignuće strateških ciljeva, a to je onaj povrat koji se kasnije materializira ili ostvaruje kroz realno, kroz jedino što je, to je vrijednost udjela u dionice realnih poduzeća. I to traže investitori, i to traže tržišta. I ukoliko se čitav sustav mjerenja performansi i prikaza u analitičkim odnosima i u tendencijama ne može raditi bez informacijske i komunikacijske tehnologije, tako se pogotovo u ovim instancama gdje se vremena svode na vremena manja od tjedan dana, da se cjelovito ostvari odgovor na zahtjev kroz virtualnu korporaciju, zahtjev odgovarajuću informacijsku i komunikacijsku tehnologiju, pa i u održavanju, onaj dio održavanje utemeljeno na softveru. I to nam je temeljna poruka kad govorimo o novim fenomenima i tehnologijama održavanja realnih sustava ili u realnim sustavima i u jednom novom paradigmatskom prostoru koje se zove održavanje u virtualnim sustavima. Još samo 10 minuta. Vratimo se na trenutak našim pokazateljima. Ako imamo jedan niz pokazatelja, vidjeli ste u nekoj dekompoziciji ekonomski pokazatelji, prvi nivo, drugi nivo, treći nivo, tehnički pokazatelji, organizacijski pokazatelji. Imamo niz pokazatelja, red veličina više od 50. Sa onim ekonomskim pokazateljima koje vam je kolegica Sanja prikazala i sa mnogim pokazateljima, dakle imamo mnoštvo pokazatelja. Pokazatelj 1, pokazatelj 2, pokazatelj nekakav N. Ukoliko imamo dimenziju vremena po tim pokazateljima, mi ćemo morati prikazati, recimo, nekako funkcioniranje tih pokazatelja u nekakvom vremenu. Pokazatelj 2 može imati nekakvu drugačiju funkciju kroz vrijeme. Pokazatelj N
može imati nekakvu rastuću funkciju kroz vrijeme. Mi ovdje vidimo da imamo mnoštvo pokazateljima koji mijenjaju svoje vrijednosti kroz vrijeme. I mi moramo moći prepoznati ima li međusobnog utjecaja tih pokazatelja unutar tog vremena. Dakle, ne pojedinačno, nego nekakvi oblici utjecaja. Ako je ovo trend, bez obzira kojeg oblika, polinom oblika, linearni trend, bilo koji oblik trenda, ovdje imamo isto tako trend. Mi moramo pokazati ima li nekakove funkcionalne ovisnosti između tih pokazatelja. Dakle, nesporno je da za sva područja, za sve domene održavanja imamo pokazatelje, skup, prilično velik skup pokazatelja. I mi ih moramo mjeriti i prikazivati po vremenu. Mi individualno za svaki pokazatelj možemo trend i oblik trenda. Najgori je polinom oblik drugog, trećeg reda, onda više nema pravila. Međutim, mi moramo naprosto napraviti nešto što se zove regresija, dakle, nekakav matematički funkcionalni oblik međuzavisnosti tih pokazatelja. Zašto regresija? Neko bi mogao odgovoriti, ha, dovoljno je da napravimo matricu korelacija. Da vidimo koliko su oni međusobno korelirani. Kolika je snaga veze od onih gdje nema nikakve korelacije kroz nekakve pokazatelje te snage veza, koja je dakle nesignifikantna veza, pa do onih signifikantnih pokazatelja. Mi radimo regresiju, odnosno radimo neku iz skupa multivarijatnih analiza. Jedna od njih mogu biti čitav jedno područje, recimo, vremenske serije. Analiza vremenskih serija po svim tim varijablama. Tu može biti takozvana state space analiza. Što znači state space, ne znam prevesti na hrvatski. State space je jedan model, odnosno metoda, koja može reći, ako dva broda koji putuju u suprotnim smjerima se dovoljno približe, onda u nekom času adhezija može dovesti do kolizije. Adhezija te površine vode, odnosno vode, može doći do sudaranja. Dakle, u nekakvom prostoru postoji njihova međusobna veza, iako svako putuje u svom smjeru. Nešto slično može biti i sa našim pokazateljima. Može biti, dakle, ta adhezija, ta međusobno se privlače. Sam za sebe funkcionira, ali ako ima još jedan, međusobno se naprosto privlače. Multivarijatne analize, to mogu biti takozvane klaster analize, analize koje će mnoštvo ovih naših pokazatelja, kojih ima red veličine više od 50 kroz vrijeme,
Kada bismo imali matricu korelacije po dijagonali 50 sa 50, to je 2500 koeficijenata, jesam li dobro rekao, 2500 koeficijenata korelacije. Mi to ne možemo spoznati. Mi to ne možemo spoznati. Moramo naći onda nekakove glavne grupe, grozdove, klastere i reći svih tih 50 se grupiraju oko nekih 3, 5 ili 8 glavnih grupa. Mi dakako moramo raditi klaster analizu. Mi moramo napraviti nešto drugo što se zove diskriminacijska analiza. Mi možemo napraviti mnoštvo analiza. I ponavljam nešto o čemu sam vam već govorio. Mi praktički moramo spoznati onaj fenomen. Jer kad bismo imali samo jedan pokazatelj, onda bi nam bilo jednostavno i lako. Pošto imamo i mnoštvo i pošto su svi međuzavisnosti, mi moramo zaista dobro ukazati na fenomen. Mi moramo prepoznati glavne faktore usmjeravanja tog fenomena ka ostvarenju naših ciljeva, naših strategija ili otklonu. Koji su to faktori koji dovode do otklona ostvarenju naših strateških ciljeva, koji se mogu dakako izraziti i moraju se izraziti kao vrijednosti. I na bazu tih faktora, te diskriminacije, tih klastera, zavisi već što je nam je predmet našeg istraživanja, oblikujemo prijedloge promjena strategije, promjena provedbenih politika i promjena ustanovljenih planova na strateškom, taktičkom, operativnom i individualnom nivou. I to je to. Ima li pitanja? Jedan kolega je upitao sljedeće, pa ću sad evo iskoristiti samo par minuta. Ako se prijavimo za ispit 6. veljače, čini mi se, a nismo uspjeli predati seminarski rad do 6. veljače iz nekog objektivnog razloga, što to znači? Odgovor je sljedeći. Ako u roku nakon ispita nama treba otprilike 5 dana da bismo obradili, jer u početku imamo najveći broj studenata. Od vas 160, vrlo vjerojatno će 2/3 izaći već na prvi rok. Vrlo vjerojatno. Ne znamo, ali tako je pokazalo iskustvo iz prethodnih generacija. Nama treba poprilično vremena da prostudiramo odgovore na vaš pismeni ispitni zadatak i procijenimo prezentirano znanje po onim ključnim odgovorima. I na bazi bodovanja tog znanja, po Gaussovoj razdiobi procjenjujemo ocjene od 1, 2, 3, 4, 5. I objavimo rezultat. Ako ste u međuvremenu poslali seminar koji jednako tako studiozno procjenjujemo, molim vas, podsjećam, i to sam rekao na samom početku, vjerujte da nije dovoljno samo da vidim da ste poslali seminar, pa onda dodijelim nekih 25 bodova. Ocjenjujem prezentirano znanje i uloženi rad u izradi tog seminara i dodjeljujem bodove. I tek na dodijeljenim bodovima za seminar i dodijeljenim bodovima za pismeni ispit, iz ukupnog broja bodova, onda možemo izračunati zarađenu ocjenu i predložiti zarađenu ocjenu za upis u ISVU, dakle upis u indeks, kako bismo rekli, jer imamo e-indekse, ili po objavi poziv onima koji misle da žele promijeniti konačnu ocjenu na više ili na niže, da dođu na usmeni ispit. Ukoliko nema seminara u tih red veličina 10-ak dana, kada moramo zaključiti rok, jer takva su pravila studiranja i pravila informacijskog sustava visokih učilišta,
priznaje se broj bodova koje ste polučili na tom prvom roku i oni se praktički prenašaju u sljedeći rok na kojemu vi nećete ponovno pisati pismeni ispit, ali ćete morati dostaviti rad, odnosno tek kada dostavite seminarski rad, sa prvim sljedećim rokom će vam se zarađena ocjena pismenog ispita upisati u ISU. Vi ćete da kako ne samo prijaviti prvi rok, nego ako niste seminara položili ste ocjene, ja ću vam za taj rok staviti tamo izlaznost nula, kao da niste pristupili, pa ćete morati prijaviti za svaki sljedeći namiravani rok, kako bismo onda mogli taj dio zadovoljiti. Eto, to je bilo pitanje i to su odgovori na pitanje. O seminaru ćemo sljedeći petak, ali ne samo seminarima, sljedeći petak ćemo govoriti i o naputku, odnosno postupcima, i prikazat ćemo jednu malu simulaciju, kako ćete pristupiti pismenim ispitima od svojih radnih mjesta, od kuće ili bilo kojeg mjesta na kojemu imate računalo, jer treba da kako ne samo pristupiti sustavu Moodle, nego i pitanja koja će biti generirana za svak, stohastički, dakle slučajno generirana za svakog od vas pojedinačno, dakle nema više grupa 1, grupa 2, grupa 1, grupa 2 ili ono po redovima prva grupa, nego za svakoga pojedinačno, kako će to ići, kako ćete vratiti taj dokument sa odgovorima, u kojem vremenu i da kako prikazat ćemo kakav je postupak u kojemu se ostvaruje, dakle, izrada tog pismenog dijela ispita. Ok, ima li možda netko od vas sličnih pitanja na temu seminara ispita? Ako nema, zahvaljujem na pažnji. Vidimo se sljedećeg petka. Hvala lijepo.